148 milijuna 228 tisuća i 210 konvertibilnih maraka, što je u odnosu na proračun za 2023. više za 14 milijuna 994 tisuće i 216 konvertibilnih maraka. Što se tiče prihodovne strane, tri naša najbitnija poreza, porez na dobit, porez na dohodak i prihod od neizravnih poreza koji pripadaju županiji. Sva tri poreza usklađena sa projekcijama Federalnog ministarstva financija koje smo dobili 23.10. od njihove jesenske projekcije. Razlika u odnosu na projekcije je kod poreza na dohodak. Kao što znate, Federalno ministarstvo financija projekcira kumulativni iznos, dok porez na dohodak u našoj županiji po zakonu pripadnosti prihoda u županiji Zapadno-Hercegovačke se dijeli na 50% u županiji i 50% jedinicama lokalnih samouprava. Nadalje, neporezni prihodi, ukupan iznos 11 milijuna 374 tisuće 168 konvertibilnih maraka, njih inače projeciramo na način za prvih 9 mjeseci izvršenja. Tekuće potpore i grantovi, uredno nam je doznačen grant od federacije u iznosu 8,3 miliona konvertibilnih maraka. Ovdje ga projeciramo u većem iznosu iz razloga što se na kontu 732112 doznačuju i grantovi na ime civilnih žrtava rata. Ono što mogu posebno istaknuti što se tiče prihodovne strane jest da ukidamo financiranje, što znači da se županija neće ni u ovoj godini zaduživati. Tekući rashodi, što se tiče tekućih rashoda, najveći iznos u ovim izmjenama i dopunama ukupno na bruto plaće, naknade i doprinos poslodavca 11 milijuna 734 759 konvertibilnih maraka. Razlog tome je povećanje plaće svim proračunskim korisnicima iz mjeseca veljače, gdje se svim proračunskim korisnicima povećala plaća 10%. Razlika djelatnici srednjih škola 12,88%, te je vlada u mjesecu lipnju, retroaktivno od mjeseca svibnja po članku 29 kolektivnog ugovora za osnovno školstvo stavak 3 kojim se obvezalo dodatno povećanje, gdje smo im, mogu reći, uvećali taj iznos od 2,80% da bi bili u komparaciji sa srednjim školstvom. Nadalje, ja ću se dotjeti samo onih najbitnijih stavki koje se povećavaju u rashodovnoj strani. Što se tiče tekućih prijenosa, tekući prijenos i ostale zajedničke institucije, dodatnih 160 tisuća konvertibilnih maraka. Razlog, općina Ljubuški je prilikom potpisivanja ugovora za duhansku stanicu dužna županiji doznači sredstva, sva ona sredstva, odnosno dugovanje koje je firma Agroprom dužna isplatiti prema svojim dugovanjima, tako da kad općina doznači sredstva na županiju, mi ćemo je preko tekućih prijenosa za ostale zajedničke institucije doznačiti na to poduzeće koje će uredno izvršiti sve svoje obaveze i koje će se likvidirati. Tekući prijenos za mjesne zajednice dodati 210 tisuća konvertibilnih maraka na temelju pristiglih zahtjeva od naših mjesnih zajednica. Tekući prijenosi za porodiljne naknade, ukupan iznos na poziciji 2 milijuna 160 tisuća konvertibilnih maraka, što znači uvećanje za 200 tisuća maraka. Tekući prijenosi za potporu obiteljima s troje i više djece, dodatnih 150 tisuća konvertibilnih maraka i samo podatak da je za 9. mjesece nam još nisu došle obrasci za knjiženje 10. mjeseca, ukupan iznos 896 tisuća i 500 konvertibilnih maraka je isplaćeno za 9. mjesec. Tekući prijenosi za odgoj i obrazovanje djece s poteškoćama u razvoju, prije par dana Ministarstvo obrazovanja potpisalo ugovor sa Federalnim zavodom za zapošljavanje za dodatnih naših 18 asistenata u privatnim i javnim vrtićima za našu potrebu djecu. Tekući prijenosi za političke stranke uvećavamo za jednu tromjeseče, odnosno to je ono tromjeseče u prošloj godini koje nismo isplatili jer nije bila formirana skupština. Tekući prijenosi za udruge i vjerske zajednice dodatnih 100 tisuća maraka na ime pristiglih zahtjeva koje smo dobili. Sredstva za povrat pogrešno više uplaćenih prihoda, prihod koji se, odnosno stavka koja se inače nalazi na Ministarstvu financija, teško je predvidjeti, tako da dodatnih 100 tisuća konvertibilnih maraka. Izvršenje sudskih presuda, rješenje o izvršenju i u ovim izmjenama i proračunima izdašni iznos
1.878.578 konvertibilnih maraka, što će nam i dalje biti jedan od prioriteta izvršenja naših sudskih presuda. Kapitalni prijenos je nižim razinama vlasti, dodatno uvećanje za 900.000 konvertibilnih maraka prema našim jedinicama lokalne samouprave, to su oni projekti koje županija subvencionira. Tekuća zaliha, dodatnih 200.000 konvertibilnih maraka, i to je ono što čini sažetak ove rashodovne strane. I ponovno ću ponoviti ono što me posebno veseli, a to je da se županija 8. godinu za redom neće zaduživati. Toliko. Hvala. Hvala vam, ministrice.